Poštovani gledatelji Laudato televizije, srdačan vam pozdrav. Znate li što je Marijanski zavjet za domovinu? Hrvatski narod od davnine se utječe za zagovor Nebeskoj Majci, koju častimo kao kraljicu Hrvata, a osobito zazivamo njezinu pomoć kada je najteže. Tako je bilo i u Domovinskom ratu. Međutim, što je nakon Domovinskog rata? Gdje je naše zajedništvo? Gdje su naše krunice, molitve, zavjeti, hodočašća? Možemo li i sada nešto učiniti obraćajući se našoj kraljici Hrvata, izazivajući je za pomoć i moliti je za domovinu? Svoje su snage udružili studenti, mladi i branitelji i tako je nastao Marijanski zavjet za domovinu kojega predstavljaju naši današnji gosti. Dobro nam došli, to su gospodin Anđelko Đerek, predsjednik Bratovštine Marijanski zavjet za domovinu, umirovljeni visoki časnik Hrvatske vojske koji je prošao sva ratišta. Dobar dan. Hvala Bog svim gledateljima. I pozdravljam glasnogovornicu Marijanskog zavjeta za domovinu Ivonu Skoko. Dobro nam došli. Hvala lijepa. A o čemu zapravo danas govorimo, poštovani gledatelji, pokazat ćemo u 40 sekundi da vidite sliku, a onda ćemo i analizirati što je Marijanski zavjet za domovinu. Marijanski zavjet za domovinu treću godinu zaredom organizira zavjetno hodočašće koje će od 10. lipnja do 24. kolovoza u 75 dana proći 1700 km i to preko svih većih marijanskih svetišta od istoka do juga Hrvatske, ali i dijelom Bosne i Hercegovine. Priključite se i vi trećem zavjetnom hodočašću. Prijavite se na www.marijanskizavjet.hr ili putem Facebook stranice Marijanski zavjet za domovinu. Vidimo se! Vidimo se, a detalje otkrivamo u emisiji Jeste li znali Laudato televizije. I odmah, što čini ovaj Marijanski zavjet, gospodine Anđelko, odakle uopće ideja i koji vam je cilj pješačiti 1700 km evo, kroz 75 dana? Pa, moja inspiracija, odnosno osobna inspiracija je nastala nakon završetka rata. Sam uvijek tražio nekakav mir gdje bi mogao napokon izmoliti oprost za grijehe, jer ipak mi smo vodili obrambeni rat, ali imamo i neke stvari koje nosimo u sebi, jer rat je teška priča koju želimo ovim putem ispričati mladima. I onda sam tražio mjesto i 2013. godine sam na nagovor prijatelja, otišli smo nas par branitelja, otišli smo put Svetog Jakova, Santiago de Compostela iz Francuske u Španjolsku do Santiago putem Svetog Jakova, gdje sam ono osobno našao i mjesto gdje stvarno se iskreno čovjek može pomoliti i tražiti onaj iskreni oprost koji meni osobno treba. I onda sam tim hodom kroz Francusku i Španjolsku shvatio, Bože dragi, ja hodam tu po Francuskoj i Španjolskoj, molim se, a mi kao Hrvatska država, kao Marijanska, mogu slobodno reći Marijanska država, puna marijanskih svetišta, nije uopće povezala se jednim putem gdje bi povezali sva marijanska svetišta u jedan hodočasnički put, a usput da nakon rata gdje smo proveli s oružjem i s krunicom, proveli cijeli rat diljem Hrvatske, da napokon možemo iskreno molitvi zajedno preživjeli, moliti iskreno za svoje prijatelje, pokojne i za svoje obitelji, a i za neprijatelje ponekad. Samo treba nam dosta da dođemo do tog praga. Zapravo prvi put, odnosno prva verzija Marijanskog zavjeta za domovinu pojavila se u situacijama kada je u Hrvatskoj i tema branitelja bila često prisutna u javnosti, ali ne onako kako branitelji zaslužuju, nego potpuno drugačije. Pa većinom, dirali ste pravu temu, jer većinom, nažalost, nakon završetka rata, Domovinski rat je sveden možda u samo razgovor između nas, gdje nismo htjeli opterećivati svoje obitelji, nismo htjeli opterećivati djecu, nismo htjeli opterećivati nikoga oko sebe sa tim pričama, a sama politika ili ne znam ko već je napravio da taj Domovinski rat je povijesno jednostavno zaboravljen. Njega nema u medijima, nema ga u školama, nema ga
na predavanjima. Nema ga nigdje osim mali šturi pričica koje su prikazane, ali više da se zaborave nego da postanu naša istina, ko što i je istina, ko što i je temelj naše državnosti, što mi smatramo. I onda smo tim putem i krenuli da iziđemo iz kafića, iz obitelji, da iziđemo na taj put i da skupa s mladima hrabro ponovo pričamo o Domovinskom ratu. I odlučili ste napraviti Zavjet za domovinu, ali ne samo vi, nego zajedno i mladi, no pod okriljem Katoličke crkve, to moramo reći. Apsolutno, to je... Ja kad sam se vratio sa puta Svetog Jakova, ispričao sam tu priču pater Ikevu Manduriću, kojeg poznam tako rekao cijeli život. I on je iz reda Isusovaca. Ispričao sam tu priču, kako sam ja to zamislio. On se iznenadio i vidim da je istim smjerom razmišljao, jer on je ujedno i branitelj, prije nego što se zaredio. I onda smo skupa nastavili to među mladima da razvijemo tu ideju. I evo, 3 godine za redom hodamo kroz Hrvatsku i nadamo se da će to po ovim pokazateljima koje imamo zaživiti na mlade, jer to nam je i misija prije nego što završimo putovanje po ovom svijetu, da mladi pokupe tu priču i da je mogu prenositi svojim potomcima. Odmah ćemo provjeriti, Ivona pripada kategoriji mladih. Je li se zaista već ovo ostvarilo nekako da ste uživo od branitelja, od sudionika obrane Hrvatske čuli što je Hrvatska i koja je cijena plaćena za našu slobodu u Lijepoj našoj? Pa ja mislim da je baš upravo ovo hodočašće bila jedinstvena prilika za takve priče. Da na jedan način mladi branitelji koji se možda u jednim normalnim okolnostima u svakodnevnom životu i ne bi našli da nema ovog hodočašća, su imali priliku zapravo na jedan način čuti što se sve događalo, koja je cijena plaćena za to da mi danas uistinu možemo živjeti u slobodnoj Hrvatskoj. Ono što je bilo prekrasno, recimo, je baš ove godine na hodočašću su nam se priključili 100% invalidi Domovinskog rata. I to je, mi kad smo gledali fotografije ljudi koji su hodali, to je nešto što uistinu mijenja, da zapravo branitelji danas ne dolazi, ne kažu ta priča je gotova, nego se na jedan drugi način na duhovnom području bore i dalje za ovu zemlju. Vratimo se još malo evo toj krunici koju svi pamtimo iz Domovinskog rata. Pamtimo molitvene večeri u skloništima i u domovima. Kako je to bilo, kako su bake, majke, supruge i djeca molili zajedno. Danas je to već nekako palo u zaborav. Ali evo, gospodine Anđelko, vama konkretno šta je ta molitva značila? I krunica i Blažena Djevica Marija i u ratu, a i sada nakon rata. Pa, nažalost, doživio sam i osobno i sa svojim prijateljima kroz rat da po 100 puta dnevno možeš poginuti. I onda u tom trenutku molili smo najbrže i najiskrenije, jer si na kraju, ono, pomiriš se već s tim. Tako da se nismo više namirili, pomirili smo se davno. Ali ta iskrena molitva koja je stvarno duboka i iskrena bila, mi smo je lagano nakon rata zaboravili tim kad se vratimo u civilizaciju, kad se vratimo u svijet koji funkcionira po nekim svojim pravilima. Pa mislim da smo zaboravili skupa moliti. A to je po meni najveća šteta. Jer čak sam i napisao jednu pjesmu braniteljima da trebamo biti ponosni da smo nekad skupa molili i da to obnovimo i mislim da imamo troduplu snagu da napravimo nešto dobro. A zašto ste formirali Bratovštinu Marijanski zavjet za domovinu, baš uzeli evo ove mlade snage, studente, radničku mladež i krenuli ovako u akciju? Pa recimo, po meni nemamo mi nikakvog zavaravanja da možemo nešto mi trenutno napraviti, osim da svoju priču, svoja iskustva, sve ono što mi zamišljamo, možemo prenijeti na mlade, obrazovane ljude koji su biti naša budućnost. Najgora bi kazna bila da nastavimo šutiti, nego da prenesemo na njih, onda imamo zagarantirano moć gdje možemo očekivati bolju, po meni, puno bolju državu, a i usput da se vratimo na one temelje. I opet ponavljam, ako se ne vratimo na Domovinski rat kao temelj hrvatske državnosti, izgubit ćemo i budućnost.
Evo, možemo vas smatrati čuvarima istine. A kako Bratovština, Marijanski zavjet za domovinu, funkcionira inače tijekom godine? Znamo sada je pješačenje i molitva u tijeku, međutim treba sve to pripremiti, voditi računa o svemu. Glasnogovornice. Pa evo ovako, znači Bratovština ima svog predsjednika, gospodina Đereka, ima veliko vijeće koje sastoji od 11 članova, ostale zaposlenike i izrazito velik broj volontera. To je ono što je izrazito lijepo, da zapravo uz cijelu dionicu nam pomažu uistinu na nevjerojatne načine ljudi, pomažu nam oko smještaja, hrane. Mi sve logistički, znači operativno rješavamo iz Zagreba. Tako da 75 dana zapravo uvijek imamo nekoga na nekoj dionici puta. Ono što je još zanimljivo, znači iako se bavimo hodočašćem, ono što želimo je to zapravo pretvoriti i dignuti jedan veći nivo. Izrazito su nam tu pomogli, znači, naši predstavnici, znači, u Europarlamentu, gospođa Ivana Maletić i gospođa Šujica, kod kojih smo i bili u posjetu u Briselu. I nakon toga smo zapravo krenuli sa razradom EU projekata iz kojih ćemo onda financirati sva daljnja djelovanja naše Bratovštine. Ono što mi zapravo želimo je potaknuti cijeli jedan razvoj svih ruralnih sredina kroz koje prolazimo, razvoj OPG-ova, braniteljskih zanata, zadruga. Želimo zapravo dignuti gospodarstvo na noge, tako da bi, znači, jedna naša velika želja bila, znači, ta jedna i duhovna, ali i ekonomska, jedno ekonomske uzdignuće cijele zemlje. Bože, koliko se može zajedno činiti. Kada sklopimo ruke, najprije krenulo je molitveno i hodočasnički, a sada ste već došli, evo, u trećoj godini do konkretnih projekata i ideja što i kako dalje za lijepu našu Hrvatsku. Ono što je lijepo, stvarno, evo, svake godine sve veći broj se priključuje, sve više zainteresiranih, sve više oni koji žele pomoći. Jako puno ljudi dolazi i kaže ne možemo hodati, ali evo upravo nam je ove godine, znači 100% invalidi su pokazali da se uistinu sve može, a ako je zbilja neko nema mogućnosti, uvijek može molitveno podržati cijelu inicijativu na bilo koji način, volonterski, tako da evo, brojni su načini za pomoć. Pa kad netko čuje 1700 km, prva pomisao je 1700 km u komadu moramo propješačiti, ali nije tako. Evo, idemo odmah riješiti tu dilemu. Nije tako. To je zapravo riječ o zavjetnom hodočašću. Ono što mi želimo je da se ono proširuje na daljnje generacije. Svaki hodočasnik dobiva svoju hodočasničku putovnicu. Tako da je to zapravo generacijski se seli u obitelji, znači s jednog člana na drugi. Imamo ljudi koji su izrazito puno prošli. Hoda, evo, i gospodin Đerek je propješačio preko 1000 km dionice, ali zapravo mogu hodočastiti od jednog dana, pa evo, do koliko mogu. Rute su podijeljene u stvari po tjednima, ali tako? Tako je. Ali idemo reći našim gledateljima koja se svetišta prolaze, odnosno kroz koja mjesta idete od istoka do krajnjeg juga, uključujući i Bosnu i Hercegovinu. Znači, kreće se iz, znači ove godine imamo dva noviteta, dvije nove priključne rute. Šumanovci Gunja koja je krenula dan prije i Osijek koji je krenuo 10.6. Sve se završava 24.8. na Srđu kod Dubrovnika, a znači prije toga se prolazi i kroz Bosnu i Hercegovinu. Od svetišta koja smo prošli, to su Gunja, znači Šumanovci, Aljmaš, Dragotin, Ilača, Krasno, Slavonski Brod, Pleternica, Vočin, Marija Bistrica, Remete, Kamenita Vrata, Sinj, Solin, Trsat, Nin i Vrpolje. To su, znači, svetišta kroz koja prolazimo, uz naravno i brojne crkve druge na drugim dionicama. Ali nije nužno proći 1700 km u komadu. Evo, nije. Dakle, ne morate se bojati, dragi gledatelji, možete se pridružiti po tjednima. A kako su rute označene, možete i naći na internetskoj stranici Marijanskog zavjeta www.marijanskizavjet.hr. No, idemo još malo vidjeti na tim rutama što se uopće radi kad se pješači. Spavate negdje, kako je to organizirano, doručak i onda se krene i pješači cijeli dan, ali kako je ozračje na putu? Pa zapravo ja mislim da je riječima teško to opisat i čak i slikama teško predočiti tu jednu atmosferu koja vlada na hodočašću, tako da zbilja sve pozivamo da barem jedan dan se okušaju i probaju. Rute su otprilike 20 do 30 km. Hodamo, znači, otprilike su okupljanja u 7 sati ujutro. Sve su, znači, informacije na Facebooku i na webu dostupne.
Nakon toga se znači kreće na hod, ima molitve, pjesme, molitve krunice, imamo i svetu misu, nekad, što je prekrasno, i klanjanje pred presvetim, tako da nekad hodočasnici znači prvo znaju imati klanjanje, pa onda kreću na put, što je jedno zbilja posebno iskustvo. Imamo smještaj, znači i okrijepu koji nam pomažu ljudi koji su na tim određenim dionicama, tako da je uistinu, evo, jako jedno zanimljivo iskustvo, mladi se druže s braniteljima, među sobom stječu se nova prijateljstva, nova zaljubljivanja, veze, imamo i brak, jedan za sad. Čini mi se da je jedan, treća godina i jedan brak. I evo, znači, a puno je brakova izmoljeno, vjerujem, na hodočašću, tako da izbilja, posebno mladi, nek se priključe. Ali vidjela sam i trudnice da vam se pridružuju. Da. Imamo i trudnice. Mi smo, kako kaže Anđe, bebe, imamo, znači, cijeli spektar. Nekako stvarno se brinemo za sigurnost svakog hodočasnika. S nama ide i cijelo vrijeme imamo policijsku pratnju. Isto tako imamo i svoje službeno vozilo koje nam je stalno, znači, za slučaj da je potrebno, znači, i je blizu nas. I to je uistinu jedan lagodan hod. Nije poanta u trčanju, nije poanta u skupljanju žigova, nije poanta u tome da, što se kaže, nabijamo kilometražu, nego uistinu dati jedan zavjet svoj osobni, nešto donijeti na taj put, nešto ostaviti negdje ako treba ostaviti. Tako da uistinu u tom jednom mirnom ozračju, pjesmi, molitvi, veselju, druženju, zabavi, zapravo prođe vrlo brzo. I ono što je prekrasno za vidjeti, da se ljudi vraćaju na taj put, nekad ni sami ne znaju zašto. Nešto ih vuče, hodaju, kad ih pitate zašto, ne mogu još i dalje artikulirati zašto su oni tu, ali nešto je u njima što ih stalno vraća na Marijanski zavjet, tako da je to nama uistinu prekrasno svjedočanstvo. Pa to što je u duši, tako se zapravo teško može izreći. To se mora doživjeti i proživjeti. A ako vam se naši gledatelji žele pridružiti, još imaju vremena do druge polovice kolovoza. Zašto baš ovi ljetni dani? Čovjek bi rekao nekako vruće. Nije li mogla neka dionica u snježje doba godine? Evo, pa to je isto jedna, kako bi rekli, žrtva. Uistinu je, znači, kada pogledamo ono što su branitelji napravili za vrijeme Domovinskog rata, ovo je uistinu jedna mala žrtva koju mi možemo dati i pružiti. A zašto ljeto? Lijepo je kad dođe dionica na more, možete se okupati, tako da ima prednosti. Znači i to može. Tako je, sve može. Gospodin Anđelko, vraćam se vama. Krenuli smo ovaj razgovor sa vašim iskustvom pješačenja, odnosno kamina Svetom Jakovu. I to je dionica koja se može prolaziti tijekom cijele godine. Mogu je prolaziti organizirano prijatelji, grupe, pojedinac sam, kako god. Ali ono što ste nekako dali naslutiti, da se tu čovjek osjeća sam. Iz ovoga što ste do sada rekli, ovdje sve pršti od zajedništva koje je opet povezano oko jedne majke, kao što je držala na okupu i apostole nakon Isusova uskrsnuća. Sve ste lijepo ispričali. Radi se o tome da mi trenutno, naš cilj je u biti da Marijanski zavjet za domovinu, kad bude mogao ponuditi infrastrukturu za hodočasnike, da on prijeđe u svakodnevno hodočašće, da ne bude ovako 75 dana, nego da bude svakodnevno kroz cijelu godinu hodočašće kad god neko želi krenuti, ali do tada moramo infrastrukturu, trebamo obilježiti stazu, trebamo osigurati pješacima i biciklistima da mogu normalno hodati bez policijske pratnje. Trebamo osigurati gdje će moći prenoćiti, gdje mogu se pojesti nešto jeftino, povoljno, jer to su hodočasnici, to nisu klasični turisti. A usput mislim da je ovo najljepša razglednica po meni Republike Hrvatske, gdje možemo mi, pokušavam sam sebi objasniti, da nisam bio u nekim mjestima i oduševim se nekim stvarno sakralnim objektima i ljepotama naše države kojima ja nisam uspio stići. A mogu misliti kako je to mladima koji kroz 75 dana prođu 20 dana, nikad nisu bili u tom mjestu, nikad nisu pričali sa tim domicilnim, odnosno lokalnim stanovništvom, ne znaju njihove probleme. I tu je, mislim, najveći problem kod nas da imamo rastrganost urbanizacije
Znači, s jedne strane. I s druge strane, lokalnu sredinu koja je, nažalost, u današnje vrijeme puna demografskih katastrofa, iseljavanja. Tako da, kad osjeti to direktno, kad osjeti u razgovoru s tim ljudima, a kroz Slavoniju su ljudi beskrajno susretljivi, oni sami pitaju, oni žele znati, oni žele ono žednog napojiti, nahraniti i žele i pitati što je. Na sred ulice, na sred puta pitaju vas što je, ali onda kad osjetite njihovo razočarenje sa ovim svim što se događa u našoj državi, onda budi u nama još veći motiv da uspijemo s ovim evropskim projektima i da uspijemo sa koordinacijama, sa lokalnim sredinama. I hvale vrijedno Ministarstvo branitelja, koji ujedno i suorganizator, to nismo rekli, suorganizator ovog cijelog projekta, sa mojim ratnim prijateljem Tomom Medvedom, koji je stvarno prepoznao ovo kao jedan projekt hvale vrijedan i da ga želi podržavati dalje. Puno je lakše i puno jednostavnije, a mislim da ćemo i tako i brže doći do cilja. Spomenuli ste evo Ministarstvo branitelja, moramo se osvrnuti na političare i uvodno smo govorili o domovini, domovinskom ratu, no kontekst je sljedeći. Kažu oni da nije lako raditi kada vas netko stalno proklinje, kada vas netko stalno kritizira. Toliko se loših i ružnih riječi, ali i negativne klime ubacilo u našu hrvatsku javnost da više nema ni pozitivnog ni konstruktivnog govora. Evo, vi treću godinu svjedočite da se nešto ipak može drugačije, a vidite li već plodove treće godine Marijanskog zavjeta za domovinu? Pa evo, prvo ću reći na ovo prvo, znači ne volim pričati o politici, ali mislim da bi jaku poruku baš ovaj projekt Marijanskog zavjeta trebao polučiti baš njima. Znači, ovdje su hodali saborski zastupnici, razno razni ministri, pomoćnici razno raznih ministarstava su prošli, oni su naši članovi. I shvatili su jednu stvar koju ja uporno ponavljam, da političari naši trebaju samo shvatiti, bez obzira u kojoj stranci, da su oni došli iz naroda i da se vrate u probleme lokalnih sredina. Mislim da će onda prepoznati ovaj projekt kao svoj i da ćemo svi skupa izdržati da ipak vratimo Hrvatsku ondje gdje ona zaslužuje biti, a to je ljubav, obitelj i domovina. Dakle, vraćamo političare narodu. Tako je. Dobro. A onda dajemo nešto konstruktivno. Ma silno su mi nekako zagolicili znatiželju ovi vaši projekti. Smije li se o njima nešto konkretnije reći? Evo, Ivona je dala naslutiti da se već surađuje sa Europskom unijom, da se pišu projekti. Dakle, ako bi Marijanski zavjet za domovinu bio ruta koja je otvorena cijele godine, što bi nicalo usput? Evo, kao plodovi ove molitve kojom natapate Hrvatsku. Evo ono što je lijepo, znači idemo zapravo u dva smjera. Jedan je za mlade, Erasmus Plus projekti, gdje bi evo pokušali spojiti upravo to hodočašće sa i na jedan drugi način opet u suradnji sa zemljama, znači Europske unije, provesti određene projekte. A od ovih većih su definitivno, znači, suradnje sa Slovenijom, Srbijom, Crnom Gorom. Ono što mi zapravo želimo je dignuti ovo hodočašće na jednu međunarodnu razinu i mi već imamo jako dobre i pozitivne zapravo komentare i želje za suradnjom iz Slovenije, Mađarske, Srbije, Crne Gore i Italije. Tako da, evo, nadamo se da će se i naša hodočasnička ruta proširiti, onda će to biti u istinu jednom ovako širem i većem nivou. A ono što ćemo raditi u sklopu europskih projekata je, znači, ono što mi želimo uzduž cijele rute napraviti energetske, znači samoodržive objekte koji će raditi cijele godine. Onda samim time ide ovo što je gospodin Anđelko pričao, znači da je to, ta hodočasnička ruta otvorena cijele godine i u tim objektima bi bio, znači, bila bi gastroturistička ponuda, smještaj, znači brojne, znači, zadruge i zanati bi se mogli tu predstavljati i davati svoje proizvode. Tako da uz to bi još i, znači, radili biciklističku i hodočasničku stazu duž cijele rute. Imamo zapravo puno ovih dosta entuzijastičnih projekata, ali ono što je istinu prekrasno je da su iz parlamenta prepoznali važnost ovog našeg projekta. Izrazito su angažirani, imamo vrhunske mentore koji rade s nama, tako da, evo, trebamo samo upregnuti svoje snage i to je to.
Kako je dobro imati ovakvu mladenačku svježinu ovdje i ovakvu priču donijeti hrvatskoj javnosti. Nigdje se ne spominje odlazak mladih iz Hrvatske. Ne, evo to je moje iskustvo. Nažalost, evo mladi danas, mislim da su baš kao što ste rekli, medijski pritisnuti razno raznim negativnim komentarima. Nije da nemaju perspektivu, samo im se prezentira kao da je nemaju. I taj jedan cijeli val odlaska mladih, evo mi smo iz Slavonije, ja osobno, znači u mojoj familiji ih je 7 otišlo za Irsku. I ja sam trebala biti jedna od tih koja će spakirati kofere i otići tamo, dok onda nije došao baš Marijanski zavjet. I kad vi hodate kroz tu Hrvatsku, kad upoznajete njezine ljepote, kad vidite što sve ona nudi, što se može uistinu ponuditi, a zapravo vas sve to na neki način nuka da ostanete i da nešto pokušate učiniti ovdje. I ovakva su udruženja prekrasna stvar. Ono što bi voljeli isto tako napomenuti, znači to je ne samo mladi i branitelji, nego i svi oni koji su istinu zainteresirani. A što je prekrasno, mi sve više surađujemo i sa drugim udrugama. Tako, na primjer, imamo i Hodokamp ove godine, koji je tu u suradnji sa udrugom Magis, koja je isto znači iz Palmotićeve, od 16. do 22. 7. I ruta je Novi Vinodolski Udbina. I to je ono što je to izrazito lijepo, da se mladi sve više angažiraju, da su sve više u tom jednom pozitivnom okruženju koje im pokazuje da je ovdje moguće uspjeti, da je ovdje moguće sagraditi nešto novo, ne napustiti temelje na kojima smo nastali, nego sa jednom osjećajem za prošlost, za poštivanjem prošlosti, ali i sa željom za bolju budućnost, ostanemo ovdje i gradimo ono što bi trebali graditi ovdje, a ne negdje van. Neka blažena Djevica Marija zaista izmoli blagoslov za ovaj ambiciozni plan i za ostanak naših mladih. Gospodine Anđelko, slušamo ovu ambiciju mladih. Imamo vas, branitelje, kao čuvare istine. Govorimo o Marijanskom zavjetu za domovinu. No je li vam domovina na prvome mjestu kao vrijednost? Pa imam rasprave uvijek sa svojim, prvenstveno sa svojim braniteljima. Znači, moje vrijednosti su vrlo jednostavne. Znači, prvo je Bog. Bez Boga ne možemo nigdje doći. Nažalost, nekima, pa i meni je trebalo vremena da to shvatim. Znači, Bog, obitelj i domovina. Domovina je beskrajna vrijednost, nešto za što smo ginuli. Ali ginuli smo zato što smo želili gajiti vrijednosti obitelj, dom i Božje vrijednosti koje su uvijek u nama. Samo tako možemo naprijed. I samo bi se vratio na ovo što nije rekla Ivona. Vrlo je važno, kroz cijelu, da ove godine smo digli jednu razinu Marijanskog zavjeta gdje uvijek imamo duhovnika svaki dan, svaki tjedan. Imamo duhovnika, svećenika iz svih redova. Znači, tu smo u jednom, to mi je jako drago da iz svih redova crkveni su svećenici koji su, cijela kolona je počinjena duhovnom tom programu, a uz to mislim da možemo stvoriti jednu kompaktnu, onu, baš onu vojničku, znači, ali ovaj put smo podčinjeni duhovniku, da one vrijednosti koje nam trebaju, da ipak se i mi, stari i mladi, naučimo da je ipak najvrednije ono što možemo preko svećenika čuti poruku Božju. Dakle, nisu branitelji koji drže tempo, nego svećenici, jel? Uvijek. Zato i jesmo tu. Čitala sam, Ivona, jedno svjedočanstvo, mislim više svjedočanstava mladih koji su prolazili, evo recimo porijeklom su iz Slavonije, pa prolaze preko Krasnog, preko Like do Dalmacije. Koliko su lijepoga u Hrvatskoj otkrili i zavoljeli lijepu našu Hrvatsku. Mi zapravo uopće ne poznajemo svoju zemlju, čini mi se, pogotovo mlađe generacije. Mi smo evo nekako, pogotovo mi koji živimo u gradu, u tom svom nekakvom svom istom okruženju. I kad vi pogledate evo što je rekao gospodin Anđelko koji je išao na Kamino, pa sam onda pitao zašto otići tamo, često je taj jedan zbilja financijski faktor bitan. Ali ovo što je prekrasno je da mladi znači, uistinu mogu vidjeti sve ljepote Hrvatske i izabrati dionicu koju žele. Bilo da je to Slavonija, Lika, Dalmacija. Šarolik je program, uistinu je prekrasno što je baš ide preko cijele lijepe naše. Tako da je to ono
Jednostavno, kako je rekao i Pater Ike, rado se vraćaju tim mjestima kroz koja hodaju. I nekako kad pogledate da evo i sad u ovom trenutku netko hoda za domovinu i da neko stalno moli za nju, to ja mislim da ne može ne polučiti nekim uspjehom. Ajmo sada još našim gledateljima objasniti onako laičkim rječnikom kako napraviti zavjet za domovinu. Je li potrebna fizička sprema prije nego što se ide na određenu rutu trenirati, pa onda doći sa određenom molitvenom nakanom, nekome nešto reći? Konkretno, kako praktički to na terenu izgleda? Pa ovako, praktički ne trebate biti u nikakvoj kondiciji. Uistinu imamo što bi rekli, od 9 do 99 nam je raspon godina. Jedan je najmlađi bio 6 godina, tako, ako se ne varam. Imamo i, znači, bebe koje mame nose, tako da i trudnice i starije. Uistinu se, kao što sam već rekla, pazimo izrazito na svakog sudionika. Znači, ono što je najbitnije je ponijet vode, nešto za pojest, udobne tenisice, paket flastera jer će sigurno biti pokoj žulj, ne može bez toga. To je, znači, ono što je najbolje možda da ovdje ne duljimo je da sve te informacije najbitnije kako se pripremiti mogu dobiti na našoj službenoj web stranici uz brojne druge informacije naravno, a to je www.marijanskizavjet.hr ili na našem službenom Facebook profilu Marijanski zavjet za domovinu. Mi smo stalno online, u inbox uvijek može poslati poruka, što god naše hodočasnike zanima, ovdje smo da odgovorimo. A što se zavjeta tiče, dolazi svako sa svojim. Tako da jednostavno to je nešto osobno, intimno, naravno uvijek može se podijeliti i sa drugima, ali evo, stvarno ovisi od svakog pojedinca s čim on dolazi na taj put. Mi smo na početku, gospodine Anđelko, rekli u kojoj je situaciji rođen Marijanski zavjet za domovinu, da se i o braniteljima pričalo ne onako kako su zaslužili, nego jedan drugi negativni kontekst. Mi vraćamo opet dostojanstvo i podižemo se iznad ovozemaljskih nekih borbi i interesa. Branitelji koji sudjeluju u Marijanskom zavjetu, doživljavaju li oni možda neku promjenu, snagu neku, pa se opet vraćamo u ono što nas je nosilo u borbi za slobodu? Nešto najljepše, iskreno najljepše na Marijanskom zavjetu što se može vidjeti je kad jedan ratni zapovjednik s tog područja priča istinito svjedočanstvo svoje na određenom lokalitetu i sluša ga 60-70 mladi. Ta slika se ne može prepričati. Znači, cilj je da mi sve dečke koji su već u ozbiljnim godinama obiteljski, da ih vratimo nekako sa onim vrijednostima s kojima su ginuli za Hrvatsku. Znači, da se ono osjećaju korisni, jer uporno ponavljamo, evo, i svećenici, i mi u razgovorima. Nekako imam osjećaj da je nanešena medijska i općenito politička nepravda je nanešena ne sad prema Domovinskom ratu, ne samo Domovinskom ratu, nego općenito prema tim ljudima, jer smo ispali neki privilegirana kasta, neki ono izgubljeni tipovi koji nemaju perspektivu, nemaju budućnost. A u biti ti ljudi mogu puno sa svojim svjedočanstvom, samim svjedočanstvom, oni će napraviti puno za mlade ljude koji će na tome pisati doktorate, diplomske radove, da vratimo to u obrazovni sustav, da oni se osjećaju jednostavno korisno. Pa na bilo koji način, a ovo je najljepši način. Moramo još reći da je sve ovo zabilježeno i na dokumentarnom filmu, Ivona. Tako je. Evo, prošle godine, znači na drugom zavjetnom hodočašću, smo krenuli sa snimanjem dokumentarnog filma koji smo već prikazali u nekim gradovima. U Zagrebu smo imali prvu svečanu premijeru gdje se odazvao zbilja velik broj crkvenih, državnih institucija, svi oni koji su dali doprinos i značaj Marijanskom zavjetu za domovinu. I to je zapravo jedno veliko hvala svima onima koji su sudjelovali na koji god način su mogli u ovom projektu, ali i pokušaj da zapravo prezentiramo što Marijanski zavjet uistinu jest, koja je njegova poruka, koji je njegov smisao kroz to jedno svjedočanstvo mladih i svećenika i branitelja. Tako da evo, u tom dokumentarnom filmu nadam se da smo uspjeli barem jedan dijelić atmosfere sa samog hodočašća prenijeti na platno. Gospodine Anđelko.
Pa i samo bi završio, dokumentarni film je snimljen da on u biti prenese tu poruku, ne samo mladima, nego čak i političarima i javnim osobama, da im prenese jednu jasnu poruku koja proizilazi iz Marijanskog zaveta, to je da je vrlo malo potrebno da čovjek položi zavet za domovinu, a prije toga mora sam sebe preispitati i onda svi skupa da napravimo nešto dobro za Hrvatsku. I budućnost Marijanskog zavjeta za domovinu ide dalje. Već smo evo po vašim odgovorima naslutili da računamo da bi to bila mogućnost za cijelu godinu da se razvije ruta. Ja vjerujem da već radite planove i za 2018. Ivona. Radimo. Evo sada smo uistinu fokusirani da ovih 70, odnosno što je ostalo do ovih 75 dana, da prođe u najboljem mogućem redu, da su naši hodočasnici zbrinuti na najbolji mogući način. Nakon toga zapravo krećemo puno intenzivnije na EU projekte, tako da evo sve ovisi daljni razvoj o njima. Mentore imamo izvrsne, a zapravo cijelo tim ljudi koji rade na tome zbilja vrhunski, tako da se veselimo novim zapravo zadacima, novim uspjesima i evo, vidjet ćemo. I koliko god ovakve emisije mogu poslužiti kao reklama i Facebook i internet stranica, čini mi se nekako da je najupečatljivija usmena predaja. Je li je? Definitivno. I osobno iskustvo. Bez toga jednostavno baš gledamo da kad pitaju gdje si, šta radiš, bio sam na Marijanskom, šta je to, pa sad kre hodaš, jesi normalan. Ima tu puno zanimljivih, ali zapravo svakog zainteresira na jedan specifičan način, jer prepoznaju taj neki duh koji se provodi u nekome kad priča o Marijanskom zavjetu i onda vrlo često ljudi povuku jedni druge i to se samo jednostavno širi i to je to. Ali imate i organizirane promocije filma, recimo, tako po je gradovima, različitim krajevima gdje se još više širi ta informacija. Tako je, već smo imali dvije premijere u Zagrebu, u Osijeku, u Slavonskom Brodu i u Rijeci, a znači imamo nakon toga još i Zadar, Split, Posušje i završavamo u Dubrovniku. Još jednom naglasimo da je u cijeli projekt uključena ne samo Hrvatska, nego barem dijelom koliko se može i Bosna i Hercegovina. Mislim da i to zanima naše gledatelje. Apsolutno, to je, pošto sam ja Hercegovac, kako bi to bilo da zamislim ideju da ne ide jednim dijelom preko Bosne i Hercegovine. Ja se nadam da će u budućnosti biti priključni ruta iz Bosne koji bi se spajale sa našom glavnom rutom. Za sad je ona od Imotskog preko Posušja, Širokog, Mostara, Međugorja i onda se spuštamo preko Čapljine u Metković. Pa da pogledaju hodočasnici i naše ljepote, drage naše Hercegovine. Mi ćemo i pozdraviti naše gledatelje koji nas prate u Bosni i Hercegovini, zahvaliti svima koji daju podršku Marijanskom zavjetu za domovinu koji je krenuo u Hrvatskoj, ali zapravo je projekt Crkve u Hrvata zato što smo mi jedan narod i jedna crkva. Na kraju ovoga našeg susreta još samo malo svjedočanstvo. Kako biste vi, evo vi kao branitelj gospodin Anđelko ili kao mlada djevojka Ivona, molili za domovinu, došli pred Božje lice u ovome zavjetu, pred Blaženu Djevicu Mariju, što bismo joj sada rekli? Mnogi kažu imamo obrasce, imamo formule, ali što iz vlastitoga srca možemo reći, moliti? Kako izgleda molitva za domovinu? Spontana. Jednostavno, pater Ike je to, znači, ispisao je zavjet i molitvu u hodočasničkoj putovnici, koja je prekrasna, inače ne dajemo ovako gostima, nego samo kad se dođe. Znači, onda svaki hodočasnik pročita taj zavjet i pročita tu molitvu za Hrvatsku, koja opet ponavljam da je prekrasna. I samo trebaju da dođu na Marijanski zavjet i onda će znati kako se polaže zavjet za domovinu. Shvatila sam, evo, dragi gledatelji, ostali smo bez jednog odgovora kako izgleda molitva treba iskusiti na Marijanskom zavjetu. Hvala vam lijepa što ste nam ovu zaista pozitivnu, dragocjenu, snažnu temu predstavili u programu Laudato televizije. Hvala i vama, hvala svim vašim gledalcima. Hvala vam na poziv. Poštovani gledatelji, vjerujem da smo i kod vas pobudili zanimanje za Marijanski zavjet za domovinu.
Ljeto traje, rute traju. Možete se pridružiti i više informacija potražiti na internetu i na Facebook profilu. Vidjet ćete fotografije i sve ovo što smo mi pokušali prereći kroz emisiju Jeste li znali, moći ćete i duže pratiti, a onda, ja sam sigurna, i pridružiti se barem koji kilometar. U međuvremenu ostajemo zajedno u molitvi za domovinu. Neka je Bog čuva i Blažena Djevica Marija, naša majka, kraljica Hrvata, bude nam uvijek na pomoći. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Thank you.